Dobar večer, ovo je Dnevnik. Između ostalog, pogledajte. Zbog ogromnog požara u Parku prirode Blidin je proglašeno stanje prirodne nesreće. HNS reagirao na prijetnje bošnjačkih stranaka zbog najavljenih izmjena izbornog zakona. Kristijan Šmit izmjenama izbornog zakona nastoji ispraviti pogrešne odluke svojih prethodnika, poručio hrvatski premijer Andrej Plenković. Hrvatska je izdvojila 32,5 milijuna kuna za projekte i programe bosansko-hercegovačkih Hrvata. Posljednjih nekoliko dana u Hercegovini je gorio veliki broj požara. Trenutačno je najteža situacija na planini Čvrsnici u Parku prirode Blidinje. Zbog izuzetno teškog terena nije moguće prići velikom dijelu požarišta koje se spušta prema vikend naseljima. Do sada je opožareno više od 100 hektara šume i niskog raslinja. Općina Posušje proglasila je stanje prirodne nesreće. Pogled ispred planinarskog doma sve govori. Ljudske snage su nemoćne pred požarom na padinama Čvrsnice. Peti je dan aktivnog gašenja u kojemu sudjeluju sve raspoložive službe. Jutros je bila dva helikoptera oružanih snaga BiH. Završili su po 10 preleta. Dobro su napravili ovom posao. Sad su se vratili natrag u bazu na pogorivo i u poslijepodnevnim satima opet očekivano njihov dolazak. Pa jedan dio požarišta s desne strane se približio vikend naselju iznad jezera. Mislim, približio, šta to znači? To je nekih 300 metara zračne linije, ali brzo vjetar učine svoje, pa to može preko noći biti na naselju. Vatrogasci, GSS, šumarija, dobrovoljci, preko 100 ljudi iz različitih mjesta je angažirano na prosjecanju puta i povlačenju linije na kojoj bi dočekali vatru i spriječili širenje. Ovaj dio koji je bliži Masnoj Luci i crkvi, dolje prema objektima ispod Borujićevca, nekako evo koliko toliko podnošljiv, i dalje naravno nije pod kontrolom, nije lokaliziran. 50-ak ljudi na terenu, drže jednu i drugu stranu. Evo, nadamo se da ćemo tokom dana opet uz potporu dva helikoptera oružanih snaga, da ćemo nekako bar nekako lokalizirati taj požar kako bi mogla ekipa naša domaća koja će doći kasnije na večer dežurati cijelu noć, evo, valjda nekako ga staviti pod kontrolu. A vidite sami za nas da ostala dva mjesta gore iznad na Litici i iza tamo bliže prema Blidinskom jezeru, da stvarno velika i otvorena vatra koju mi sami definitivno ne možemo gasiti. Itekako bi dobro došli hrvatski kanaderi, ali ni preko granice požari ne miruju, stoga se ne zna kada bi mogli pomoći ovdje. Noćni prizori vatre posebno strašno izgledaju, ali noć je ujedno prilika da se vatra zbog temperature smiri, no to je tek privremeno. Vidite ovo, mi smo sinoć, znači bili tu do nekih 11 sati. Znači, malta ne do iznemoglosti više, nismo mogli od umora ni hodati, a i mrak je gore, znači kad vi dođete, znači mrkli mrak, ne vidite ništa. I mi smo uspjeli zaustaviti tu jednu požarnu liniju i to smo držali, ali toku noći ona se provuče na određenim mjestima i napravi, znači opet ono, početak svega. Na prijedloga stožera civilne zaštite općine Počiše prije pola sata sam proglasio stanje prirodne nesreće, budući da se ovdje radi stvarno o velikom prirodnom rezervatu, parku prirodne Blidinje, gdje je ugrožena velika površina šumskog zemljišta, biljnog i životinjskog svijeta, i samo na taj način, budući evo da su, kažem, i moguće i ugroženi i objekti, da smo odlučili proglasiti stanje prirodne nesreće. Samim time evo, kroz nekakve procjene našeg stožera, uz izradu nekakvog elaborata da snimimo stanju i procjenu šteta kako bi evo, mogli imati pristupa nekim sredstvima koji će nam olakšati, budući da se evo, naši resursi dosta mali kada se radi o jednoj ovakvoj akciji spašavanja. U prolasku smo sreli dosta stranih posjetitelja. Ovoga vikenda su biciklističke utrke, Highlander avantura, dječji kampovi itd. Činjenice koje govore da je Blidinje središte planinarskog turizma ovoga kraja. Dodatni razlog za jačanje sustava, kako protupožarnog, tako i cjelokupnog. Užareno je i na političkoj sceni u BiH, naročito Sarajevskoj. Najava kako će visoki predstavnik međunarodne zajednice Kristijan Šmit
Nametnuti izmjene izbornog zakona za posljedicu ima na njega sinkronizirani napad bošnjačkih političkih stranaka i naklonjene im medijske mašinerije. Kako vrijeme odmiče, izjave koje se plasiraju u medijski prostor sve su radikalnije i radikalnije. Reagirao je i HNS koji je izdao priopćenje u kojem je osudio poticanje na nasilje i prijetnje ratom, čiji je cilj status quo i pretvaranje Federacije BiH u bošnjačku državicu. Priopćenje prenosimo u cijelosti. Oštro osuđujemo najave nasilja, poticanje sukoba i prijetnje ratom u Bosni i Hercegovini koje upućuju bošnjačke političke stranke, njima bliske organizacije i aktivisti, a sve s ciljem očuvanja statusa quo koji bi omogućio nastavak političkog nasilja nad Hrvatima kao konstitutivnog naroda na sljedećim izborima i time urušavanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Potpuno je neprihvatljivo da u vremenu jedne od najvećih kriza u povijesti čovječanstva, agresije na Ukrajinu, neodgovorne političke opcije, pojedinci zazivaju sukobe u Bosni i Hercegovini, koje kao nikada potreban mir i stabilnost te napredak prema euroatlantskim integracijama. Oštro osuđujemo sustavno podizanje međunacionalnih tenzija, podsjećamo na nedavne napade na Hrvate, njihovu imovinu i simbole kod Tešnja, Vareša i drugim mjestima u Srednjoj Bosni. Pozivamo političke dužnosnike i medije na odgovornost i osuđivanje takvih napada. Javna haranga koja ima jasne obrise orkestriranog propagandnog djelovanja ima samo jedan cilj. Očuvati mogućnost da se nastavi s projektom realizacije pretvaranja Federacije BiH u bošnjačku državicu. Pri tome se pritiscima pokušava obeshrabriti međunarodnu administraciju angažiranu u BiH u namjeri da stabiliziraju odnose i spriječe eskalaciju. Očekujemo da sve rješenja budu pravedna, sukladna duhu i slovu Dejtonskog mirovnog sporazuma s ustavom definiranom ulogom konstitutivnih naroda i svih ostalih koji moraju moći birati legitimne političke predstavnike na svim razinama i imati ulogu u raspodjeli vlasti. Mogućnost da Schmidt nametne izmjene izbornog zakona u Solinu je danas komentirao i predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković. Naveo je kako je siguran da će BiH, ako Schmidt donese izmjene, biti funkcionalnija. Visoki predstavnik Christian Schmidt nastoji ispraviti određene, ja bih rekao, pogrešne odluke njegovih prethodnika iz otprilike od prije 20 godina i na taj način osigurati pravično, učinkovito formiranje institucija, predstavničkih institucija vlasti u Bosni i Hercegovini, osobito na razini Federacije Bosne i Hercegovine nakon listopadskih izbora. Dosta su indikativne reakcije političkih stranaka. Mislim da je ovakav smjer prema informacijama koje smo svi skupa vidjeli ispravan smjer i ja vjerujem da će gospodin Schmidt napraviti ono što se nažalost propustilo u pregovaračkom procesu koji je trajao još od onog dogovora za postizanje izbora u Mostaru. Dakle, to je sada više od 2 godine i siguran sam da će, ukoliko on donese te izmjene, Bosna i Hercegovina biti funkcionalnija, da će se sva tri konstitutivna naroda osjećati ravnopravnije, a osobito hrvatski narod kao najmalobrojniji konstitutivni narod. Stoga sa pozornošću pratimo daljnje korake. O ogromnom pritisku bošnjačkih političkih stranaka potpomognutih mašinerijom naklonjenih medija na visokog predstavnika govorimo i u nastavku dnevnika. Slikom idemo do kolege Tihomira Šutala koji će na tu temu porazgovarati sa svojim gostom. Tihomire, izvoli. Pa da, mi je sve glasnije govori kako će visoki predstavnik gospodin Christian Schmidt nametnuti novi izborni zakon za Bosnu i Hercegovinu. Postoje zapravo dvije mogućnosti. Hoće li visoki predstavnik nametnuti samo one tehničke izmjene, pa primjerice to znači uvođenje skenera, kamera na biračka mjesta, način biranja biračkih odbora, ili pak s druge strane hoće li nametnuti suštinske izmjene izbornog zakona, konkretno one izmjene koje se tiču popune Federalnog doma naroda, o čemu govori i odluka u slučaju, odnosno predmetu Bože Ljubića. Bošnjački političari smatraju kako Schmidt ne smije nametnuti odluku kada je u pitanju popuna Federalnog doma naroda, ali ovaj tehnički dio podržavaju, dok s druge strane hrvatski političari smatraju kako se novi izborni zakon jednostavno mora nametnuti, sva sredstva su iscrpljena jer neće moći doći do implementacije izbornih rezultata nakon općih izbora sada u listu.
listopadu. Ja sam u društvu do predsjednika Hrvatske republikanske stranke, čovjeka koji je sudjelovao u potpisivanju takozvanog briselskog sporazuma da jedan narod drugome neće birati političke predstavnike, čovjek koji je sudjelovao i u mostarskim pregovorima, gospodin Slaven Bevanda. Gospodine Bevanda, dobro večer, hvala što govorite za naš dnevnik. Evo, govori se kako će visoki predstavnik nametnuti novi izborni zakon. Vjerujete li vi hoće li on nametnuti novi izborni zakon i u kojem pravcu će on ići? Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Što se tiče, možemo slobodno reći, svi ovi dešavanja koje traje već par dana oko takozvanog puštanja nacrta izmjena izbornog zakona, odnosno bolje rečeno izmjena Ustava Federacije kojima se navodno visoki predstavnik želi promijeniti odredbe izbornog zakona i odredbe Ustava Federacije, vidimo da se ne radi samo o popuni, o načinu biranja izaslanika u Dom naroda, odnosno popuni Doma naroda, već se radi i o pokušaju znači uspostave druge funkcionalnije federacije, kako oni to nazivaju, kroz znači drugačiji način izbora predsjednika i potpredsjednika federacije, popunu ustavnog suda, promjenu nadležnosti i, što je vrlo bitno, promjenu ovlasti Doma naroda u pogledu odredbi na koji se jedan narod može pozivati na zaštitu vitalnog interesa. Kada govorimo konkretno o ovim informacijama koje cure iz OHR-a, zapravo bili Hrvati trebali biti zadovoljni ovim što sada vidimo u medijima? Pa što se tiče curenja, Hrvati možda mogu jednim dijelom biti zadovoljni kod popune, ali ne mogu biti zadovoljni u onom dijelu koji se odnosi na smanjenje ovlasti Doma naroda, kao i na način funkcioniranja vlade federacije. Ja bih ovdje uvijek podsjetio da smo mi imali jedan ustav federacije, odnosno Washingtonske sporazume, gdje je bio definiran način i odlučivanja na vladi i odlučivanja u Domu naroda, koje su odlukama visokog predstavnika 2001. i 2002. godine te ovlasti su smanjene ili ograničene. Naročito ograničenje, za koje ja ne vidim potpuno zašto za Hrvate, to je način odlučivanja, odnosno djelovanja vlade federacije, gdje ne postoji odgovarajuće konsenzualno odlučivanje, odnosno bar da postoji onaj način odlučivanja kao što je na vijeću ministara. Kad za jednu odluku koja ne ide na parlament treba glasati bar jedan pripadnik iz konstitutivnog, odnosno jedna trećina iz svakog konstitutivnog naroda. Kada podvučete liniju, vjerujete li da će gospodin Schmidt nametnuti novi izborni zakon? Pa gledajte, ja u svom praćenju svih ovih dešavanja oko OHR-a nisam nikada vidio da je nacrt odluke, ako je ovo uopće nacrt odluke, pušten u javnu raspravu ili pušten u ovu histeriju koja se dešava. To nikada se do sada nije desilo, tako da ne možemo procijeniti da li će on nametnuti odredbe izbornog zakona, pogotovo odredbe izbornog zakona i promjene Ustava Federacije, jer ovo sadržajnom smislu podrazumijeva i promjenu niza odredbi Ustava Federacije, koja čak i nisu objašnjena u ovim puštenim informacijama, ja bih tako rekao. A kako popuniti Federalni dom naroda ukoliko ne dođe do nametanja izbornog zakona? Gledajte, tu je na izborima 2018. izborno povjerenstvo donijelo jednu privremenu odluku kojom je riješilo popunu temeljem odredbi svoga pravilnika koji su primijenili popis iz 2013. godine. To je jedno znači rješenje koje nije dobro i to rješenje i dalje omogućava manipulaciju sa ljudima koji zloupotrebljavaju nacionalno izjašnjavanje i koji se za potrebe ostvarivanja političkih ciljeva u određenim kantonima izjašnjavaju Hrvati po potrebi samo u jednom izbornom ciklusu. Evo, kako komentirate ove medijske natpise? Vidimo da se vrši pritisak na gospodina Schmidta. Neki čak dužnosnici otvoreno pozivaju da će izbiti rat ukoliko visoki predstavnik nametne novi izborni zakon. Znači, to je znači jedna standardna haranga koja se ponavlja. Vidjeli smo ta neka dešavanja u Neumu. Bili smo svjedoci toga i prije 20 godina. Ja mogu slobodno reći kad je Ustavni sud donosio odluke po pitanju konstitutivnosti. Ja mislim da bi pojedinim situacijama trebalo djelovati tužiteljstvo kod pozivanja na rat. Znači, neke bakice, mogu slobodno ovako reći, vrlo neodgovorno pozivaju na rat, a istodobno su samo možda prije mjesec ili dva dana visoko hvalili visokog predstavnika kad je donosio određene odluke za koje su oni smatrali da idu njima u prilog. Gospodine Bevanda, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Bio je ovo razgovor sa dopredsjednikom Hrvatske republikanske stranke, gospodinom Slavenom Bevandom. Damire, vraćamo se tebi u studio. Na ovom javljanju.
Središnje izborno povjerenstvo BiH danas je provelo proceduru ždrijebanja političkih subjekata za utvrđivanje redoslijeda glasačkih listića za opće izbore u BiH zakazane za nedjelju 2. listopada ove godine. Predsjednik SIP-a BiH Suad Arnautović prije ždrijebanja je istaknuo da je SIP završio proces ovjere političkih subjekata te da je ovjereno 145 političkih subjekata i to 90 političkih stranaka, 17 nezavisnih kandidata i 38 koalicija. Arnautović je iznio i podatke o broju prijavljenih birača izvan zemlje. Putem aplikacije e-izbori nalog je otvorilo oko 88.000 osoba, od čega oko 10.000 osoba nije završilo postupak prijave, iako su po dva puta bili obaviješteni na njihove mail adrese da završe taj postupak. Takvih oko 10.000 nezavršenih prijava neće biti razmatrane. Do sinoć je obrađeno 69.559 prijava, od čega ispunjava uvjete za glasanje izvan Bosne i Hercegovine 55.261 birača, dok za sada od broja obrađenih prijava ne ispunjava uvjete 7.149 podnošenih prijava birača. U procesu obrade je još oko 16.000 prijava pristiglih putem portala e-izbori. Izvještaj o radu i poslovanju radiotelevizije Federacije BiH za 2018. i 2019. godinu danas nije usvojen na sjednici Doma naroda Federalnog parlamenta. Za razliku od Kluba Bošnjaka, izaslanici Kluba Hrvata izrazili su nezadovoljstvo uređivačkom politikom te medijske kuće. Razmatrajući izvještaj o radu i poslovanju federalne televizije za 2018. i 2019. godinu, koji na kraju nisu ni usvojeni kao ni u zastupničkom domu, razgovarano u uređivačkoj politici te kuće. Za razliku od Kluba Bošnjaka koji drže kako uređivačka politika federalne televizije dobro izbalansirana, u Klubu Hrvata uređivačkom politikom u toj TV kući nisu zadovoljni, što je i razlog da je ne doživljavaju kao svoju, a kao moguće rješenje vide uvrštavanjem radiotelevizije Herceg Bosne u sustav javnih emitera. Rasprava je otprilike izgledala ovako. Ja sam prenio samo raspoloženje sa prostora s kojeg ja dolazim i naroda kojem ja pripadam. Takav je dojam. I o ovim stvarima sam pitao ovdje analizu, je li ikad iko vršio zašto je to tako. Evo ja vam sad odgovaram s pozicije predsjednika kluba delegata Bošnjačkog naroda kao delegata. Nema ništa od radio televizije Herceg Bosne. Nema, ima kao komercijalni, poštujem je, imam je na kablovskom operateru. Pogledao sam čak i neke emisije i reportaže, biću iskren, iz sporta, kulture, sasvim korektno, nemam nikakvih primjedaba. A što se tiče pozicije radio televizije Herceg Bosne, da je etablirate u budžet i da ona bude javni emiter federacije, od tog nema ništa. Ova rasprava nikad neće, dragi kolega Duvnjak, političar nikad ne bi trebao reći nikad neće, jer hoće. Ravnatelj federalne televizije Džemal Šabić odbacio je sve tvrdnje o neobjektivnosti te kazao kako federalna televizija nema financijskih problema. Federalna radio televizija nema niti kakav problem u financijskom i svakom drugom poslovanju, izuzev onoga što sam rekao na početku, da imamo problem što smo podstanari, što ne možemo u Mostaru napraviti informativno-tehnički centar u koji trebamo zaposliti 20-30 ljudi, imati mini TV stanicu. To nam je plan, već 2-3 godine došla je pandemija, imamo problem sa podstanarstvom. Stalno se pokušaju ovdje nametniti da je ova televizija i naša. I mi to želimo prihvatiti. Međutim, oni nas moraju uvjeriti, moramo to osjetiti, građani to mogu osjetiti. Ja sam u raspravi rekao, ovo što nam radite, vi se morate zapitati zbog čega Hrvati gledaju na ovakav način na federalnu televiziju. Gledamo na isti način kao što je izabran Željko Komšić za člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. To su stvari koje mi ne uređujemo, to su stvari koje mi ne biramo i mi to ne možemo prihvatiti. Vidjeli ste s druge strane kad je kolega Duvnjak diskutirao, na koji je način diskutirao kad je u pitanju naš hrvatska televizija, koliko negativno, pa ja ću kazati s kolikom mržnjom. Znači, i na sve načine se bore da mi nemamo ne medijskog servisa, da nemamo uopće medijskog prostora. I mislim, ovo su ozbiljne stvari, rekli smo na početku, znači, federalna televizija, prije 9 godina istekao je mandat direktoru federalne televizije, nema upravnog, nema nadzornog odbora, način na koji funkcionira, ja zaista ne znam, koji imenuje sve te ljude, kako se raspisuju natječaji, kako se dijele sredstva i sve ostalo.
Dom naroda parlamenta Federacije BiH jednoglasno je danas odobrio nacrt zakona o posebnom registru osoba pravomoćno osuđenih za kaznena djela protiv spolne slobode i morala prema djeci i malodobnicima u Federaciji BiH. Hrvatska vlada donijela je odluku o raspodjeli 32,5 milijuna kuna u 2022. godini za projekte i programe bosansko-hercegovačkih Hrvata, dok će se 13,5 milijuna kuna izdvojiti za dovršetak Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. Vlada je donijela i odluku o financijskoj potpori od po milijun kuna za obnovu i saniranje štete od potresa na području gradova Čapljina i Stolac. 7,92 milijuna kuna namijenjeno je programima i projektima iz područja zdravstva, 7,37 milijuna za područje obrazovanja i znanosti, 6,536 milijuna za područje kulture, 4,243 milijuna za programe i projekte iz područja poljoprivrede, a 6,42 milijuna kuna za ostala područja. Na javni natječaj je pristiglo ukupno 493 prijave i ove godine po prvi puta pravne i fizičke osobe mogle su se prijaviti iz područja poljoprivrede, što je iznimno važno za stvaranje uvjeta za održivi ostanak Hrvata u Bosni i Hercegovini. Po razmatranju svih zaprimljenih prijava, uvida u projektnu dokumentaciju te terenskim obilaskom, povjerenstvo je donijelo zaključak o raspodjeli sredstava kojim se predlaže financiranje 148 projekata, i to 11 iz područja zdravstva, 17 iz područja znanosti i obrazovanja, 25 iz područja kulture te 78 iz područja poljoprivrede i 17 iz drugih područja. Kriteriji kojima se vodilo povjerenstvo prilikom odabira su financiranje većih, značajnijih projekata koji proizvode dugoročne učinke za opstojnost hrvatskog naroda, projekti koji imaju potencijal direktnog ili indirektnog otvaranja radnih mjesta, programi i projekti u partnerstvu s lokalnom zajednicom i oni koji stvaraju više interes i značaj za društvenu zajednicu, a naravno se vodilo ravnomjernom zemljopisnom raspoređenosti projekata. Vlada donijela i odluku o financijskoj potpori od po milijun kuna za obnovu i saniranje štete od potresa na području gradova Čapljine i Stoca. Humanitarna pomoć koju sukladno našim mogućnostima kontinuirano dodjeljujemo Bosni i Hercegovini nije samo uistinu izraz solidarnosti s Hrvatima, a i pripadnicima drugih naroda, već i jasna potpora razvoju i prosperitetu nama susjedne i prijateljske zemlje. Pri tome se naravno posebna pozornost posvećuje zaštiti pomoći najranjivijih skupina stanovništva te saniranju kritičnih objekata javne namjere. To činimo širom Bosne i Hercegovine. Potres je koji pogodio Bosnu i Hercegovinu u travnju ove godine i oštetio na stotine javnih, gospodarskih, kulturnih, vjerskih i stambenih objekata. I tu uvijek bez razlike podržavamo i pokazujemo našu solidarnost prema naravno svim građanima Bosne i Hercegovine, konstitutivnih naroda, Hrvatima. Vlada je također namijenila 13,5 milijuna kuna za financiranje dovršetka izgradnje Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, jedinog profesionalnog hrvatskog kazališta u Bosni i Hercegovini. Projekt dovršetka izgradnje HNK u Mostaru proglašen je projektom od strateškog značaja za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Prije točno mjesec dana u Stocu, točnije na Radimlji ispred ribarnice Žuvela, održani su mirni prosvjedi zbog onečišćenja okoliša. Prosvjedi nisu rodili plodom do današnjeg dana, a kakvo je trenutno stanje, provjerila je naša ekipa. Stanje od prije mjesec dana i prvih prosvjeda se promijenilo, no problem nije riješen. Otpadne vode iz ribarnice Žuvela više ne idu u kanjon Radimlje, ali se vlasnik odlučio na druga rješenja, no ništa od toga nije ekološki prihvatljivo. Na razne načine se on dovitlava sve da bi izbjegao ono što mi tražimo. Znači, mi tražimo da se otpadne vode od ribare pročiste, inače da se ispuste u skladu sa zakonom. Gospodin Žuvela spominje pročišćivače, neke cirkulacione pumpe, znači kule, vile, priča, to ništa nije u funkciji. Znači neka to privede u funkciju što ima i riješen je problem. Građani Stoca ističu kako nisu protiv ribarnice,
i ljudi koji svoj kruh zarađuju u ribarnici žuvela, no smrad i uništavanje okoliša više ne mogu trpiti, pogotovo kad se zna da je preko puta ribarnice spomenik pod zaštitom UNESCO-a. Ono što bismo voljeli u skladu također sa građanima koji su ovdje, da se ovo riješi na što pozitivniji način, odnosno i da ljudi koji tu rade zadrže svoje poslova. Mi nismo u potpunosti, znači protiv firme, mi smo u potpunosti samo protiv načina koji sada zagađuje okoliš. Bojimo se, osim neugodnog mirisa koji se sada širi, možda nekih većih i dugoročnijih posljedica na okoliš. Samim spomenicima možda sad to u ovom trenutku ne smeta, ali sigurno možda će smetati u određeno vrijeme i zdravlju ljudi. Trenutno otpadne vode iz ribarnice idu iznad firme, a radnici premještaju cijevi svako nekoliko dana kako se ne bi stvarale akumulacije i kako bi voda odlazila u zemlju bez pročišćavanja. No smrad se i dalje širi i prosvjednici to više ne žele dopustiti. Mještani okolnih mjesta su prikupili peticiju, napravljen je dopis i taj dopis skupa sa peticijom je predat na sve nivoje vlasti i institucije koje smo mi smatrali da treba predati. Čekamo odgovor, nakon toga odgovora, znači, mi ćemo djelovati u skladu sa njihovim odgovorom. Šutalo ističe kako su počeli dobivati prijetnje zbog svega što rade u posljednjih mjesec dana. I neće nam niko prijeti, znači ne dozvoljavamo nikakve ozbiljne prijetnje, znači ovdje je narod. Narod ne može pokoriti ni vlas, ni gospodin Žuvela, ni njegovi kumovi, ni rođaci, ni peti, ni deseti. Znači niko neće ovaj narod pokoriti, 15 godina mi trpimo tu tiraniju, 15 godina. Znači prešao je gospodin svaku mjeru. Nakon brojnih dopisa upućenim nadležnim osobama, građani Stoca čekaju odgovore. Ukoliko ih uskoro ne bude, kako su i najavili, kreću ozbiljnije prosvjede. Nastupom Mostar Rock škole i benda Sars sinoć je otvoren drugi Open City Mostar, festival koji zajednički organizira grad i Europska unija. Festival će trajati 16 dana na 7 lokacija, a ulaz na sve koncerte je besplatan. Koncertom mladih snaga Mostarske škole počelo je drugo izdanje Open City Mostar festivala. Festival će trajati 16 dana, a na 7 lokacija publici će se predstaviti više od 40 izvođača. To je festival koji izlazi na trgove, festival koji se događa u parkovima, na trgovima, malim, velikim. Ja sam stvarno prilično uzbuđen. Jedno čekam isto tako, pošto sam povezan jako sa rock školom, jer koji sam osnivač danas generalni menadžer, želim da vidim ove svoje klince koji su prvi prije Sarca. I klinci iz akademskog odjela Mostar rock škole, kao i regionalno popularni band Sars, oduševili su publiku ispred muzeja Hamam u Starom gradu. Organizatori poručuju kako je cilj festivala pokazati duh suživota i zajedništva u gradu, te dobrom glazbom privući turiste. Prošle godine bilo je 15.000 posjetitelja, ove godine očekujemo više. Već sam vidio puno ljudi i veselim se koncertu. Drugo izdanje festivala koji je bila nekako zajednička ideja gospodina Satlera i mene s početka priče, gdje smo imali jednu ideju da kroz kulturu i glazbu i sve ono lijepo probamo nekako u gradu Mostaru unijeti ponovo duh, jedan suživot, jedno zajedništvo, i evo izgleda, Johan, da smo uspjeli. Mislim da da. Da. Tako da evo, ja sam stvarno prezahvalan Europskoj uniji koja ovaj projekat sufinancira i potpomaže u značajnom iznosu. Plan gradske uprave je da vremenom preuzmu organizaciju i da Open City Mostar postane tradicionalni festival. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti i doviđenja.